Mrs. Tomasić. Hvala lijepa. Kao zastupnica iz Hrvatske iskoristila bih priliku za izraziti žaljenje što je izbor člana Europskog revizorskog suda iz moje države doveo do dizonantnih tonova između parlamenta i vijeća. Stav parlamenta o kandidaturi Nevena Matisa je jasan, a ogleda se kroz mišljenje Odbora za proračunski nadzor od 27. svibnja 2012. te glasovanja na plenarnoj sjednici od 12. lipnja iste godine. Razumijem zabrinutost kolega zastupnika koji su postavili ovo pitanje, iako moram ustvrditi da je ono pravno irelevantno. Vijeće od parlamenta traži samo mišljenje pri izboru članova revizorskog suda i ni na koji način nije obvezno suglasiti se s istim niti postupati prema istomu. Pravila su jasna, a o tome jesu li dobra, morat će se povesti puno opsežnija rasprava na nivou Unije. No, unatoč pravnoj relevantnosti ovoga pitanja, smatram kako ono nije besmisleno ni uzaludno, jer u fokus donosi vjerodostojnost jednog visokog europskog dužnosnika. U ovom konkretnom slučaju, kolege koji su postavili pitanje s pravom ističu kako je gospodin Mates i usmenim i pisanim putem ustvrdio da neće ići protiv mišljenja parlamenta, već će povući svoju kandidaturu ukoliko dobije negativno mišljenje ovog visokog doma. Svjedoci smo kako nije učinio ono što je obećao, pa se doista opravdano njegov moralni integritet dovodi u pitanje. Europska unija je iznimno kompleksna zajednica i njena opstojnost i prosperitet ovise o mnogim faktorima, između ostalom i o sličnim pitanjima. Postaje sve jasnije kako najveći neprijatelji Unije nisu eurorealisti ili euroskeptici, već upravo oni koji se zaklinju u europsko zajedništvo, a u isto vrijeme postupaju neodgovorno i neprincipijelno, čime nanose štetu ugledu Unije i svim njenim građanima. Ovim putem pozvala bih vlade svih država članica da ukoliko doista žele da građani imaju povjerenje u europske institucije, u iste delegiraju samo najbolje nacionalne stručnjake. Vijeće pak pozivam da savjetodavnu ulogu parlamenta ne shvaća zdravo za gotovo, jer na taj način marginalizira ovaj visoki dom i zastupnike kao jedine demokratski izabrane dužnosnike Unije. Hvala lijepa.